Evo, svi smo se smjestili, ja ću se potruditi da vam onako okvirno kažem kako će teći ove radionice. I kao što uvijek kažem, volim da mi iskoristimo vrijeme. Vrijeme nažalost teče, ali evo da budemo na neki način, da idemo, krenemo. Znači, ciljevi radionice će biti, u stvari prvo da kažem, radionica današnja se zove Nemilosrdni dužnik. I ciljevi radionice bit će razumjeti učenje to. Znači, shvatiti, produbiti i usvojiti Isusovo učenje o nužnosti opraštanja te o posljedicama neopraštanja. Osobna poruka je danas naglasak čuti što Duh Sveti kroz ovu prispodobu upućuje meni danas. Ovo ću ponoviti još jedanput. Što Duh Sveti upućuje meni danas. Znači, ne za drugoga, ne što je bilo prije, nego danas što mi Duh Sveti upućuje. Onako, da probamo surađivati što više sa Duhom Svetim, da bi on mogao ispuniti ono što nam je obećao. Ok, ja ću sada pročitati ovu prispodobu, onda nakon toga ćemo vam podijeliti, nema problema. Ja ću pročitati u jednom mahu, što se kaže, da vidite, znam da ste čitali, da se podsjetite. A onda drugo čitanje će biti namjerno polako, tako da bi ostavili prostora da bi mogli, da bi Duh Sveti mogao nam istaknuti neku riječ, da bi nas mogao podsjetiti, da bi mogli jednostavno osobno osluškivati ono što Duh Sveti meni govori u mojoj nutrini. A onda poslije toga ćemo ići dalje na razmatranje, podijelit ćemo vam tako da ćemo krenuti. Kao što sam rekla, nemilosrdni dužnik. Tada pristupi k njemu Petar i reče: Gospodine, koliko puta da oprostim bratu svome ako se ogriješi o mene? Do 7 puta. Kaže mu Isus: Ne, kažem ti do 7 puta, nego do 70 puta 7. Stoga je kraljevstvo nebesko kao kad kralj odluči urediti račune sa slugama. Kad započe obračunavati, dovedoše mu jednoga kojemu dugovaše 10.000 talenata. Kako nije imao odakle vratiti, zapovijedi gospodar da se proda on, žena mu i djeca, i sve što imate se podmiri dug. Na to sluga padne ničice pred danj govoreći: Strpljenja imaj sa mnom i sve ću ti vratiti. Gospodar se smilova tom sluzi, otpusti ga i duh mu oprosti. A kad ta isti sluga izađe, naiđe na jednog svoga druga kojemu dugovaše 100 denara. Uhvati ga i stane ga daviti govoreći: Vrati što si dužan. Drug padne pred danj i stane ga zaklinjati: Strpljenja imaj sa mnom i vratit ću ti. Ali on ne htjedne, nego ode i baci ga u tamnicu dok mu ne vrati duga. Kad njegovi drugovi vidiše što se dogodilo, silno razžalošćeni, odoše i sve to dojaviše gospodaru. Tada ga gospodar dozva i reče mu: Slugo opaki, sav sam ti onaj dugo prostio jer si me zamolio. Nije li trebalo da se i ti smiluješ svome drugu kao što sam se i ja tebi smilovao? I gospodar ga rasrđen preda mučiteljima dok mu se ne vrati svega duga. Tako će i Otac moj nebeski učiniti s vama ako svatko od srca ne oprosti svome bratu. Sad ćemo uzeti vrijeme polagano čitanja. Vi možete i zaklopiti oči. Ovo je vrijeme vas i Duha Svetoga na kojem je u stvari najveći naglasak. On je Duh istine i Duh Sveti i on je taj koji nas uvodi u istinu. Tada pristupi k njemu Petar i reče: Gospodine, koliko puta da oprostim bratu svome ako se ogriješi o mene? Do 7 puta. Kaže mu Isus: Ne kažem ti do 7 puta, nego do 70 puta 7. Stoga je kraljevstvo nebesko kao kad kralj odluči urediti račune sa slugama. Kad započe obračunavati, dovedeše mu jednoga kojemu dugovaše 10.000 talenata.
kako nije imao odakle vratiti. Zapovjedi gospodar da se proda on, žena mu i djeca, i sve što imate se podmiri dug. Na to sluga padne ničice pred anj govoreći: strpljenja imaj sa mnom. I sve ću ti vratiti. Gospodar se smilova tome sluzi. Otpusti ga i dug mu oprosti. A kad taj isti sluga izađe, naiđe na jednog svoga druga koji mu dugovaše 100 denara. Uhvati ga i stane ga daviti govoreći: vrati što si dužan. Drug padne pred anj i stane ga zaklinjati: strpljenja imaj sa mnom i vratit ću ti. Ali on ne htjedne. Nego ode i baci ga u tamnicu dok mu ne vrati duga. Kad njegovi drugovi vidješe što se dogodilo, silno ražalošćeni odoše i sve to dojaviše gospodaru. Tada ga gospodar dozva i reče mu: slugo opaki, sav sam ti onaj dugo oprostio, jer si me zamolio. A nije li trebalo da se i ti smiluješ svome drugu, kao što sam se i ja tebi smilovao? I gospodar ga rasrđen preda mučiteljima dok mu ne vrati svega duga. Tako će i Otac moj nebeski učiniti s vama ako svatko od srca ne oprosti svome bratu. Sada ćemo imati razmatranje uz pomoćna pitanja. Tako da, evo, da podijelimo, s jedne strane vam je primjer ove priče, a s druge strane su vam pomoćna pitanja. Daj njima.
polako privesti kraju. Ajde, daćemo još minutu ako da se smirite i da dalje nastavljamo sa našom službom. Pozdravljamo vas sve koji ste nas gledali, koji ste zajedno s nama učestvovali i vjerujemo da vas je Bog pohodio i da će vas Bog pohoditi i da nam je ovo učenje iz Biblije bilo zaista na pouku i na slobodu. Možeš nas isključiti. Pozdrav svima. Možeš nas isključiti.